Dobar dan poštovanje, drage dame i gospodo. Uh, ovo je zapravo možda jedan od rijetkih trenutaka kada se o LARPu priča pred ovakvom publikom jer obično je LARP bio nekakva uh, ajmo to tako reći dosta zatvorna zajednica do za prije par godina i sada u zadnje vrijeme postaje nešto veoma, veoma ozbiljno. I ja napokon imam priliku zapravo pred vama uh, podijeliti svoje iskustvo oko toga što LARP zapravo je i na jedan način zapravo pokazati o čemu se to na kraju krajeva radi. A uh, ja ću u principu govoriti u početku o tome što je LARP, a nakon toga ću vam malo isprezentirati koje zapravo mogućnosti nudi i onda ću vam na kraju dati par anegdota, par mojih nekakvih iskustava oko toga kakav sam ja zapravo osobni rast uspio doživjeti kroz ovaj, lako rečeno, zapravo hobi. LARP znači live action role play na engleskom. Samo po sebi opet ne znači veoma puno, ugrubo prevedeno na hrvatski bi to značilo igra uloga u živo. Već je uh, voditeljica bila napomenula da se radi o jednoj kombinaciji improvizacijskog teatra i psihodrame, no da ne idem previše sad u objašnjavanje i definicije, da ću vam da si samo jednostavno zamislite kako bi to trebalo izgledati. Sigurno mnogi od vas, ako ne svi od vas, imate nekakvu omiljenu knjigu, omiljeni film, video igru možda, strip, u kojoj ste se u nekoj situaciji jednostavno htjeli naći unutar te knjige kad bi neki lik rekao nešto krivo ili kad biste vidjeli neku situaciju gdje ste jednostavno znali rješenje da sam barem tamo, da barem ja mogu nešto napraviti po pitanju toga. E vidite, LARP nudi upravo to. LARP je ukratko rečeno platforma gdje vam organizator priušti nekakav scenarij, scenarij opet ugrubo rečeno, nekakvu priču koju stavi pred vas, organizira vam prostor, napravi likove koje vi preuzimate i vi onda imate direktnu uh, priliku zapravo igrati te likove i na licu mjesta igrati bilo kakvu scenu koja je od or strane organizatora pripremljena. To može biti bilo šta, to može biti igra mafijske obitelji. To može biti nešto u stilu Agate Kristi i istraživanja nekakvog ubojstva. To može biti uh, politička drama u 19. stoljeću. Isto kao što u, evo, shodnom prilika nalazimo se u knjižnici, kao što postoji nebrojen broj uh, različitih žanrova knjiženosti, isto tako postoji nebrojen broj uh, žanrova koje vi možete vidjeti u LARP-u bilo kakve mogući scenariji su mogući, bilo kakve priče su moguće i vi imate zapravo priliku imati lika, biti u nekakvoj situaciji i odigravati nekakvu scenu. Za razliku od a, improvizacijskog teatra koji ima nekakvu publiku koja onda gleda glumce, u LARPu ste vi direktno zapravo ujedno i publika, ali i uloga. Znači svi su učesnici s kojima se vi susrećete u LARP-u, na neki način vas gledaju i prate što, radi, što radite, a, na ist, a u ist, a na istu foru zapravo imaju i interakciju sa vama znači sve što sam se događa u larpu kad god vi pristupite nekome dobivate interakciju prema tom liku taj lik dobiva interakciju onda natrag prema vama i vi zapravo zajednički krojite nekakav narativ on može trajati dva sata on može trajati jedan dan neki larpovi traju tjedan dana bilo je par larpova ja posvjedočio koji su trajali po mjesec dana larp je prvo i osnovno većini ljudi zapravo samo hobi ljudi uložu nekakvo vrijeme, nekakve resurse, pripremaju se za taj lar, pripremaju se za te nekakve uloge, ali opet, za ovaj hobi vam nije potrebno nikakvo de facto iskustvo glume. Vi ne morate biti nikakav glumac, vi ne morate biti fizički veoma sposobni, vi ne morate biti ni na kojoj visokoj razini nekakvog znanja da biste se mogli baviti larpom. U većini slučajeva vam organizator pripremi nekakvog lika koji preuzimate, dobijete nekakve osnovne smjernice što taj LARP je, odnosno što taj lik je. Ja sam recimo, evo sad nedavno, igrao jednog od članova cirkusa. Nisam nikad bio član cirkusa, nemam pojma kako cirkus funkcionira, ali smo odigravali LARP gdje smo doslovno imali prostor, stvarni cirkuski prostor, dobili smo likove koji su članovi cirkusa i ja sam odigravao lika iz cirkusa puna tri dana. Ova zvjezdica koja je pokraj hobija, vam nekako znači da nekim ljudima LARP nije samo hobi, već se on počeo razvijati na nekakvu dosta visoku razinu gdje određene grupacije, firme, tvrtke zapravo taj LARP preuzimaju kao dobru platformu za izradu team buildinga recimo za edukacijske svrhe, ali i na kraju krajeva za samu razonodu. E, opet ovdje, ovdje jedna, e, je jedna zvijezdica na kraju, organizirana igra za odrasle je jedna kratka eli, a, fraza koju jedan moj prijatelj, isto LARPer, koristi da bi opisao što LARP je, ali nije samo za odrasle. LARP se isto tako veoma lako može primijeniti i kao igra za djecu, gdje igra kroz samu igru mogu veoma puno naučiti. O tome ću vam sad malo u zapravo objasniti o čemu se radi. Prije nego što dođem na to, ću vam samo dati kratki primjer a, kako je LARP kroz godine izgledao u Hrvatskoj. Početci su negdje bili krajem 90-ih. Prve skupine su se okupljale oko jednog velikog prostora u Kutini i brojalo je tipa od 100-120 ljudi se odjednom znalo skupiti. I taj djelar bio stvarno u svojim začecima. To se jednostavno radilo o ljudima koji su voljeli taj hobi, voljeli su fantastiku i voljeli su odigravati jednostavno taj jedan fantastičan svijet. Negdje između 2000. i 2010. raz zajednice se naglo povećao, ljudi su počeli otkrivati, ali dalje LARP je bio nekako i dalje je veoma inkluzivan, samo je nekakav mali niš broj ljudi znao što zapravo la, LARP je. I onda sam ga ja otkrio tisuće 2011. Na veoma neobičan način, na jednoj, znansve, na jednoj konvenciji znanstvene fantastike u Zagrebu, Sferakon, neki su možda bili, neki nisu, gdje je bio jedan plakat kao dođite, probajte LARP, igrajte psihološki horor. I sad je ona na prvu bilo, kako misliš, psihološki horor. Došao sam tamo, susreo se sa šest popuno nepoznatih ljudi. dvo organizatora po imenu Ana Rajner i Božeš Poljarić su nas uveli u to šta to je. Dobili smo likovi, objasnili su nam, gledajte. Igra započinje tako da je vas oto serijski ubojica. Na što je dosta u nas reagiralo sa kako molim stavili su nas u prostoriju dali nam rekvizite za igru i doslovno su poveli igru u tom smjeru da smo imali jedan zvučnik u sredini koji je jednom naracijom govorio što se događa i mi smo imali sat vremena da mi iskusimo taj doslovno psihološki horor, sličan kao što biste vidjeli u nekakvim filmovima ali ovdje naravno u potpuno sigurnom okruženju tu je bilo jako puno drame jako puno deranja jako puno nevjerojatnih situacija gdje ja nisam mislio da ću se ikad zapravo naći i nadam se da se nikad neću naći u njoj Zapravo, jel? LARP je skroz okej. Okay. Našao sam se u toj situaciji, vidio kako to izgleda i shvatio, wow, ovo zapravo nudi jako puno mogućnosti. Ako se to može ovako izvesti, na ovaj način, zašto se jednostavno ne bi sve moglo na taj način izvoditi? I onda sam se d 12 dvanaest na to. I onda sam 2013. imao više LARP odjeća nego civilne odjeće Ukratko, LARP se ponajviše koristi kao nekakva razumota. Kod nas u Hrvatskoj to nije još toliko jako zastupljeno, ali u Europi je to već poprilično, ajmo reći, ozbiljno zastupljena djelatnost, hobi, biznis, nazovite kako hoćete. Cijela poanta postojanja drugim likom je većini ljudi koji se bave LARPom nevjerojatno intrigantna i interesantna. Jer vi na taj način možete zapravo isprobavati situacije koje, kao što sam prije rekao, nikad prije ne biste zamislili. Niko od vas zapravo nije bio don nekakve mafijaške obitelji. Ja se nadam. Ali recimo ima par larpova koji se bave tom tematikom gdje vi možete u dva sata odigrati jednu dramu koja se tiče uh, mafijaške obitelji. U Zagrebu postoji tim koji se bavi time i oni redovito odigravaju svoje igre. Nikad možda niste bili plemić na srednjovjekovnom dvoru. Ali biste fakat htjeli biti. I na ovaj način zapravo možete. Vi možete postati neko drugi i raditi akcije kao taj neki drugi lik. LARP je ujedno istraživanje novog nepoznatog. A kako može ići na bilo koju platformu, može uzeti bilo kakvu priču kao nekakvu svoju osnovu, vi kroz LARP možete zapravo istražiti nekakve povijesne dijelove ono, pravog svijeta, možete istraživati znanstvenu fantastiku, fantastiku, nekakve alternativne svijetove, ovisno o tome kako zapravo organizator upriliči igru. LARP je isto tako određenom broju ljudi nekakva vrsta eskapizma, gdje vi iz svog stalnog, normalnog života ulazite u jedan novi život koji imate pravo doživjeti i gdje imate pravo potpuno na drugi način odigravati akcije koje bi taj lik, dakle u jednu ruku to jeste vi, ali opet u drugu ruku vi kompletno drugčiju osobu preuzimate i radite njene akcije na jedan skroz drukčiji način. To vam daje zapravo jako puno a, prostora probati stvari koje ste se možda nekad usudili, nekad niste, ali sad imate priliku ih napraviti. Opcije su neograničene, ima par nekakvih ajmo reći ustaljenih stereotipa što se tiče larpa i tipova larpa. A Postoje dvorski larpovi koji se igraju doslovno u dvorcima. Vi recimo u Poljskoj imate larpove a, koji su inspirirani svijetom Harryja Pottera gdje vi imate cijeli dvorac kompletno sebi na raspolaganju, dobijete smještaj, dobijete hranu, dobijete kostim, rekvizite, sve i tri dana ste tamo i vi ste u svijetu jel, čarobnjaštva. A, nije Poljska jedina, većina, jako puno država u Europi zapravo to počeo upražnjavati i odnadavna i mi Hrvati smo i to počeli raditi. A, bilo je, ja mislim, dosad jedno tri, četiri larpa koji su se održavali u dvorcu i dvorski larpovi su vam više onako idu na nekakvu intrigu, nekakvu politiku, dramu i slično. Dok imate, recimo, komone larpove koji se doslovno u ovoj knjižnici mogu organizirati bez ikakvog problema, jer se radi o jednoj komori i u jednoj zatvorenoj prostori gdje se odigravaju nekakvi scenariji, nekakve L scene. Imate bojne larpove koji se ako se ne varam, jedan od najvećih u Njemačkoj, a, gdje imate otprilike oko 1000-1500 sudionika koji doslovno organiziraju ogromne masivne srednjovjekovne bitke. I njima je to full napeto i ono što sam ja vidio, nisam imao priliku biti tamo, ali ono što sam ja vidio stvarno izgleda nevjerojatno. Što se tiče edukacije, postoje LARP škole. Vi recimo u Danskoj imate... Ostarskov after school, nemam pojma jesam to dobro izgovorio, nadam se da jesam, gdje se djecu uči različitim uh, on, matematika, povijest, zemljopis, uh, svim mogućim predmetima u školi kroz igru. Recimo, jedan od primjera kako uči djecu njemački je da djeca preuzimaju uloge Rimljana iz Starog Rima, koji se moraju dogovoriti sa ratnikom iz plemena Germana, za nekakav jeli dogovor moraju isposlovati nekakav mir da bi isposlovali mir moraju naučiti dovoljno njemačkog da mu mogu pristupit i da mogu kontaktirat njega i da mu mogu zapravo prenijeti poruku i djeca naravno budući da je to dio igre i budući da imaju nekakav cilj koji žele postići na kraju krajeva postići mir stvarno prionu naučenje i stvarno nauče taj njemački i predivno jednu diploma, diplomatsku scenu imaju onda sa jel, jednim od odraslih likova koji glumi tog L-germanskog plemića se s njima dogovara i oni zapravo na taj način riješe cijenu. I kroz igru uspiju jako, jako puno toga postići. Učenje kroz igru nije samo namirno za djecu. Vi možete istraživati znanost, možete razvijati poslovne vještine, društvene vještine i isto tako kroz nekakvu igru i kroz nekakve edukativne LARPove. Isto tako LARP se koristi za team building naravno tu veoma ovisi veličina tima ili tvrtke gdje se rade kraći intenzivniji larpovi i gdje se više ide na nekakav takozvani problem solving odnosno rješavanje problema gdje vi uzmete tim, tvrtku date im nekakav problem oko kojih se oni on onda trude ga riješiti ali ga stavite u nekakva okrilja opet larpa, nekakve igre drugčijeg svijeta, stavite im da su poduzetnici za vrijeme uh, velike krize koja je se prvi put desila jel u Americi, gdje moraju riješiti nekakav problem sa burzom ili slično. Dajete im opet nekakve poslovne vještine koji znaju koji moraju primijeniti onda kroz igru i doći do nekakvog cilja. Što se tiče samog rasta kroz LARP, barem što se tiče nekakvog mog osobnog, uh, LARP jako pomaže na dilaženju strahova stvari opet što sam već par puta bio spomenuo koje niste mislili da biste se ikad s njima suočili, kad imate jednu sigurnu atmosferu, gdje znate da je to igra, gdje znate da je to nešto organizirano oko vas, vi možete zapravo onda uronit u nekakav strah i uspjet ga riješiti na jedan potpuno drukčiji način. Ali možete onda vidjeti igrajući svog lika, kako ga je lik riješio i onda isto to primijeniti na vaš stvarni život. Što sam ja uspio par puta napraviti, recimo ja sam imao ogroman strah od javnog nastupa, ali očito radi, I guess. Otkrivate novo i nepoznato. Cijelo vrijeme. Svaki novi LARP je novo i nepoznato. Imate nove situacije s kojima se nikad niste susreli i zapravo samo, samo zbog toga je već LARP dosta dobra stvar jer Nika vam, rijetko kad zapravo će vam se desiti da vi dođete na LARP i da ćete vidjeti nešto što ste već vidjeli. Uvijek organizatori smisle nešto novo. Uvijek dolazi do nekakvih novih situacija, novih zagonetki, novih likova na kraju krajeva s kojima se susrećete. Socijalna interakcija je veoma bitna u larp -u jer budući da nema publike, nego, što, nego ste jedni drugima publika, ta socijalna interakcija zapravo jako vuče cijeli taj LARP. Drama inače u pravom životu nije dobra stvar, ali u LARP-u je odlično dakle čim se događa drama čim se događaju sukobi čim ljudi imaju nekakvu interakciju čim se radnja na taj način pomiče zato jer je došlo do nekakve interakcije to bolje i vi zapravo možete jako dobro vježbati upravo tu socijalnu interakciju kroz igru u nekakvom sigurnom okruženju što se tiče organizacije larpova organizirat larpom je ako bi to morao ovako metaforički reći kao da ste pastir hrpetini mačaka Jako je teško hrpetinu mačaka dovesti u red. I jednom kad se naučite kako organizirati LARP i kako puno ljudi koji svako želi igrati svog lika na svoj način i nekakvu svoju priču provesti, stavite u nekakav organiziran, ajmo reći, krug, date im igru, a, jako vježbate te organizacijske i koordinacijske skillove, a, vještine, pardon. U LARP-u je većini slučajeva zastupljena sloboda izrečaja i većina mogućnosti. Gdje vi neovisno tome tko ste zapravo, možete nekako svoj izričaj poboljšati upravo kroz LARP. Ja sam imao priliku par puta igrati likove koji su na jako visokim pozicijama, bili oni političari, bili oni plemići, bili oni nekakvi vlastelini koji moraju, jednostavno su prisiljeni na to zbog same priče LARPa moć stati pred hrpetinu ljudi koji su, ajmo reći, nekakvog nižog staleža, voditi ih, Uh, kroz nekakav jako dobar izričaj prenijeti poruku i na taj način ih ne nužno natjerati nego uvjeriti da bi bilo dobro napraviti nekakvu određenu akciju. Primjerice, uh, imao sam nedavno uh, sam igrao Larp, ovaj mafijaški LARP jer sam bio jel don za neovisno što, ali sam imao par podanika pred sobom koji su dosta sumnjali u to što se u mafijaškoj obitelji događa. I ja sam njih uspio uvjerit... Uh, dajući im nekakve argumente, ono kroz izričaj im objasniti zašto je familija uvijek bitna bitna od svega drugog i kroz izričaj su oni, odnosno kroz moje uh, nekakav govor su uspjeli shvatiti da da, stvarno bi bilo dobro da sačuvamo familiju, da se ne uh, dogovaramo s ikim jel van nego da se stvarno ono držimo nekak svog filma, uh, naše familije, familija je uvijek bitna i na kraju je to povelo dosta larp dalje jer je ta priča kasnije izašla dalje, širila se dalje i ta cijela unija unutar familije je bila bitna baš zbog tog jednog govora koji sam ja njima uspio dati. I na kraju krajeva kreativnost. Neki ljudi se za LARP pripremaju tako da pripremaju kostime, tako da pripremaju nekakvu glumu, pripremaju govore. I LARP baš zbog toga jako, jako potiče kreativnost do jedne nevjerojatne mjere. Sad imam nekoliko slika za pokazati, jel? ovo je sa tog mafijaškog larpa, to je bila slika koju ste vidjeli na stranici TEDx-a, samo što niste vidjeli ovaj donji dio. Nije baš bilo lijepo za prikazat, ali to su recimo rekviziti koje smo koristili na tom mafijaškom larpu. Kad smo tek započeli organizirati jedan naš larp, počeli smo na jednoj maloj livadici sa jezerom, da bi kasnije imali larp koji se odio u dvorcu. Ovo su sve likovi, obučeni u svoje kostime, u jednom fantastičnom settingu, odnosno priči. I ovo iz tog cirkusa gdje sam igrao, tog mađioničara gdje trenutno držim ako se ne varam nekakav govor. Uh, ukratko, život je jedan, to je istina, ali imate šansu kroz LARP iskusit puno drugih. Tako da ako se ikad nađete u prilici probati ja vam to definitivno preporučam. Hvala vam.